Zahvaljujem potpredsjedniče, poštovani kolege zastupnici i zastupnice. Danas i jučer smo jako puno govorili o formi, o tome koliko ćemo ministarstava imati i koja će to ministarstva biti. Ja bih se umjesto formom bavila sadržajem. Radije bih umjesto novog ministarstva govorila o jednom starom ministarstvu, ministarstvu pravosuđa koje imamo praktički od uvijek. Iako imamo to ministarstvo od uvijek, mi ni dan danas, više od 30 godina od hrvatske državnosti, nemamo načina da smijenimo one suce i državne odvjetnike koji ne rade svoj posao ili ga ne rade dovoljno dobro. U Hrvatskoj vam sudac može mirne duše suditi potpuno nezakonito, protivno sudskoj praksi, pa i protivno zdravom razumu, a da mu ni dlaka s glave zbog toga ne otpadne. Da nakon takvog suđenja mirne duše pođe svojoj kući, večera u miru, odmori, a na kraju mjeseca primi nezasluženu plaću. Čemu onda zakoni koje donosimo u ovoj sabornici, ako ne možemo sankcionirati one koji bi trebali biti čuvari tih zakona? Kada ćemo promijeniti zakone, a ako treba i Ustav, kojim ćemo to omogućiti da odvojimo žito od kukolja, jer sve dok ne odvojimo one loše i onemogućimo ih da djeluju, ne možemo nagraditi one dobre i pružiti im priliku da napreduju. Naši čuvari zakona, suci i državni odvjetnici, vrlo često na najbrutalnije načine krše zakone koji bi trebali čuvati i pri tome se skrivaju iza zastave grba i ovlasti kojim smo im dali. Pravosuđe i uprava su srce i pluća svake države. Svi zakoni koji mi ovdje donosimo ne znače ništa za građane ako mi nemamo pravosuđe i upravu koji ih provode. Doslovno, sve ono što mi ovdje propisujemo je mrtvo slovo na papiru bez efikasnog pravosuđa i uprave. Dokle god ne stvorimo efikasne mehanizme za kažnjavanje čuvara zakona koji ih krše, mi bi, što bi naš narod to rekao, ovdje džabe krećimo. Znate li što treba učiniti ako želite opljačkati jednu zemlju? Trebate uništiti pravosuđe, jer je nemoguće opljačkati zemlju koja ima pravosuđe koje funkcionira. Postoji čitav niz ozbiljnih znanstvenih istraživanja koje pokazuju i dokazuju da je naše pravosuđe namjerno i sistematski uništeno 90. godina kako bi se omogućila bezumna pljačka koju smo bili izvrgnuti. I do dan danas se nismo od toga oporavili. Međutim, dobra je vijest da ono što je uzrok problema može, ako se otkloni, biti kamen temeljac rješenja. Dozvolite da to usporedim sa stanjem u medijima. Financiranje medija u Republici Hrvatskoj javnim novcem je glavna poluga porobljavanja tih istih medija. Ako financiranje medija učinimo transparentnijim i pravednijim, uzrok naših problema može postati poluga oslobođenja tih istih medija. Jednako tako, reforma pravosuđa koja će biti usmjerena na pokazivanje vrata onima koji nisu dostojni da budu dio tog sustava, može biti točka preokreta za ovu zemlju kako nikad više nitko ne bi zaplakao jer mu je u nepravednoj sudskoj proceduri oduzeto dijete ili jer mu je firma propala čekajući da naplati potraživanje preko suda. Dokle god ne promijenimo zakone koji će omogućiti sankcioniranje loših sudaca i državnih odvjetnika, sve što ovdje radimo je kao ulijevanje vode u potok. Od 56 stranica programa ove vlade, samo je manje od jedne stranice posvećeno reformi pravosuđa. Dakle, manje od 2% programa se odnosi na najvažnije pitanje svih građana. Na tih manje od stranice vi vidite reformu pravosuđa kroz ulaganje u infrastrukturu i povećavanje imovinskih prava, što je potrebno i dobrodošlo. Ali nemate ni riječi kako sankcionirati one koji ne rade svoj posao. Naše je pravosuđe firma u kojem nitko ne može dobiti otkaz jer ne radi svoj posao. Jer u našem Ustavu piše da sudac ne može odgovarati za svoje mišljenje osim ako nije počinio kazneno djelo.
Za vas je, koliko vidim iz programa, najveći problem hrvatskog pravosuđa veliki broj neriješenih predmeta. Za mene je najveći problem hrvatskog pravosuđa veliki broj loših presuda koje se donose. Građani bi pričekali pravdu, navikli smo na čekanje. Nije vrijeme toliki problem nego sadržaj. Ono što ćemo dobiti nakon tog čekanja. Hoćemo li dobiti hvala zakonitu lijepa, hvala. I pravednu presudu? Ne znam zašto vas moram uvijek prekidati, ali -22. A o tome u vašem programu ajde, nema ni riječi. Završite rečenicu, ajde, završite rečenicu. Evo, samo sam to htjela reći. Hvala, hvala.